svaki sukob u politici i svaka izjava političara je, dakle, dio kampanje. Političari su stalno u kampanji. Netko ko je predsjednik države i posebno ako se želi kandidirati ponovno, naravno da svaku svoju izjavu promatra iz tog kuta. Tako da sigurno da Plenković odgovara Milanović kao oponent i kampanju za parlamentarne izbore su pretvorili u taj sukob između HDZ-a i Milanovića, odnosno Butkovića i Milanovića. Na kraju ne znam kako se Milanović na to navukao, dakle, da uđe u taj sukob s Butkovićem. Tako da je vrlo vjerojatno ovo također uvod u tu predsjedničku kampanju. Ali mi niti smo na jednoj, niti na drugoj strani, tako da neka se nastave, što se nas tiče, prepucavati, to je njihov izbor.